Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Pravoslavnom molitvom i svijećom protiv zlih čini. Autor Rajf Esmerović. Teoretski gledano, na ovom svijetu ne postoji čovjek koji nema bar jednog dušmanina, koji ga vreba sa strane, mada se u stvarnosti uglavnom ispostavi da ih umjesto jednog ima i po nekoliko. Ljubomora, zavist i pohlepa su među glavnim pokretačima većine zlih dijela i upravo iza njih se kriju glavni motivi da dušmani nekome zagorčavaju život svojim lošim pogledom, nečistim mislima i poganim dijelima, među kojima je najčešće bacanje čini, omraze i kletve. Neprijatelje se uglavnom ne možemo riješiti, jer uvijek će doći neko novi, ali možemo se od njih zaštititi i osloboditi onoga što nam žele i rade. Na prilično jednostavan način, koristeći lako dostupne rekvizite kao što su voda sa izvora, nož, voštane, svijeće i molitve, udaljit ćemo od sebe sve što nam je na bilo koji način urađeno ili poslato. Poželjno je pri izvođenju bilo kojeg rituala 3 dana postiti i svaki dan po 3 puta ponoviti molitvu Oče naš, te se suzdržavati od bilo kakvog grijeha i bluda. Skidanje čini sa sebe. Uzeti vodu s 3 izvora ili bunara i pomiješati. Očitati 3 puta Oče naš pred ikonom i uvijek zakrstiti vodu krstom. Onda vodu nasuti u flašu. Kada se istuširate, uzeti čašu te vode i pomiješati s toplom vodom. Prekrstiti se i reći: Go sam se rodio, go se ovom vodom spasio, od svakog zla očistio, od lošeg društva odvojio i od đavolskih zamki zaklonio. Mila vodo s 3 izvora, skini s mene čini jevrijske, čini muslimanske, čini hrišćanske, čini ciganske i sve čini koje nisu nabrojane, kao i one nagažene i poslate. Nakon toga se politi ovom vodom. Ovo uraditi 9 puta, najbolje utorkom, četvrtkom i subotom, a djecu neka majka okupa i namijeni za njih. Kada se okupate, zapalite ove svijeće u kući ili u crkvi. Prvu svijeću zapalite Svetom Jovanu Krstitelju, da vodom kojom je krstio našeg Spasitelja spasi i nas i očisti od svega vidljivog i nevidljivog. Drugu svijeću zapalite Svetom Vasiliju Ostroškom, da zamoli Gospoda da iscijeli svaku bolest duševnu i tjelesnu i sve što je nabačeno. Treću svijeću zapaliti Svetom Đorđu, da očisti nas od svake bolesti i da voda odnese svaki teret i sve što nije od Boga rečeno. Zaštita kuće i familije. U 9 ili 11 sati noću stavite malo vode da provri, onda uzmite nož i kada voda prokuha, zakrstite vodu nožem 3 puta i recite: Ne kuham vodu, nego kuham vještice, vračare, zle duhove, demone, noćne more i sve one neprijatelje koji dolaze na moj prag i u moju kuću i nose zlo meni i mojoj familiji. Vrelu vodu iznijeti napolje i prosuti pred kuću ili na ulaznu kapiju i kazati: Skuhao sam sve dušmane, čini i sve ono što nije od Boga suđeno. Ovu vodu sam bacio i moju kuću od svakog zla očistio. Molitva Gospodu. Zapalite jednu svijeću Gospodu Isusu Hristu i kažite: Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, koji gledaš muke moje i moj život, ja te molim da staneš ispred mene nemoćnog i da riješiš moj slučaj po tvojoj volji, jer si ti sila i slava neba i zemlje i ti si jedini pravedan. Svijeća se može namijeniti za ono što te muči i što ti treba i paliti je prema potrebi.
Za posao i sreću u započetom potrebno je uzeti 5 svijeća i zapaliti ih po ovom redoslijedu. Prvu svijeću zapaliti Svetoj Trojici i reći: Sveta Trojice, ja vas molim, kao sluga vaš, da mi oprostite sve moje grijehove i cijele moje familije i grijehove mojih predaka, koje smo zadužili u znanju i neznanju. Oprostite nam, Sveta Trojice, i blagoslovi moj dom. Drugu svijeću zapaliti Isusu Hristu i reći: Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, ja te molim, daruj mi snagu, blagoslovi početak svakog mog posla, pomozi, Gospode, da završim svaki posao uz milost i blagoslov Tvoj. Treću svijeću zapaliti Majci Božjoj i reći: Majko Božija, ja te molim da uputiš molitvu Sinu svom, da dobijem kontrolu nad sobom, da svaki započeti posao završim po volji Tvoga Sina. Četvrtu svijeću zapalite Božim ljekarima Kozmi i Damjanu i recite: Milostivi apostoli Božji, iscijeljitelji duše i tijela, zamolite Gospoda za moje zdravlje i moje cijele familije, da budemo zdravi i veseli uz milost Božiju. Petu svijeću zapalite za svoje dušmane s ovim riječima: Gospode, po velikom milosrđu i blagosti Tvojoj, Tebe molim i ovu svijeću palim mojim dušmanima za zdravlje. Ja im, Gospode milostivi, opraštam sve, a Ti, Gospode milostivi, sudi po Tvojoj volji svim mojim dušmanima i progoniteljima. Autor Raif Esmerović, Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ukoliko vam se dopao ovaj tekst, podijelite ga sa svojim prijateljima i komentirajte. Hvala. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Ukoliko vam se dopao ovaj tekst, podijelite ga sa svojim prijateljima i komentirajte. Hvala. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.